pues quita la persona. Dobro, možemo li mi, ja vas sve zajedno u ime Autokluba Makarska svoje osobno ime pozdravljam, zahvaljujem se što ste se odazvali našoj današnjoj tiskovnoj konferenciji koja je praktički uvertira u sportsko događanje, a to je brdska autoutrka pod nazivom Biokovo 2022. događanje koje nakon više od 45 godina na području grada Makarske i Makarskog primorja. Nakon 40 godina vratiti sport, vratiti jedan vid sporta u grad, sigurno je uspjeh i na tome čestitam organizatorima, jer tradicija koja je negdje rasla ovdje 60-70 godina, eto ima priliku da se početkom 21. vijeka vrati na Makarske ceste, na Makarsku rivijeru. Želim ovdje govoriti o ovim turističkim aspektima, o ugostiteljskim aspektima koje će Makarska sa ovom, kojima će Makarska i Makarska rivijera, a svima je ona i šire poznata, kompletan ovaj arhipelag dobiti na dodatnom značaju, jer sudjelovanje nekoliko, možda do 100, a nekada i više od 100 automobila podrazumijeva okupljanje više od 400-500 potencijalnih turista u ovim krajevima, a da ne kažemo o svim ljubiteljima koji promatraju autoutrke. Meni je izuzetna čast da sam dio ove organizacije. Mogu kazati da smo sad kompletirali na ovom našem dijelu juga četiri utrke i ta četvrta je ova nagrada Biokova prva. Koliko sam kontaktirao sa vozačima, oni svi jedva čekaju doći do Makarske i da ove godine započne prvenstvo baš u Makarskoj. Svi su zainteresirani sa ovako lijepom i dobrom stazom, tako da ja vjerujem da će se premašiti ovaj broj što je gospodin Feldet rekao. I ne bi puno dulje, svi čekamo taj datum i bit ćemo tu i učiniti najbolje što možemo utrkati. Počeli smo s kartingom, počeli smo voziti prvenstvo regije Jug, pa smo se prebacili na prvenstvo Hrvatske koje je mnogo veća klasa, ali pošto sam to naglo prerasta i pošto sam puno visok, smo se prebacili na auto 2020. godine. Počeli smo sa brdom, pa smo se prebacili na krug. Rezultati su jako dobri. I vidjet ćemo kako će biti sljedeći godin.